Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite vijesti Vinkovačke televizije. U Đakovačkoj katedrali Đakovačko-osječki nadbiskup Monsignor Marin Srakić predvodio je misu posvete ulja u zajedništvu sa svim svećenicima Đakovačko-osječke nadbiskupije. Činom posvete ulja završeno je razdoblje priprave za Uskrs, te je započelo vazmeno trodnevlje. Misa posvete ulja predstavlja godišnjicu uspostavljanja sakramenta Svetog reda, te je nadbiskupova poruka o širenju nade bila i usmjerena svećenstvu. Na misi posvete ulja, u kojoj je sudjelovalo oko 150 svećenika i predstavnika redovničkih zajednica s područja naše nadbiskupije, posebna je poruka poslana u smjeru čuvanja nade među mladima. Mladi su po naravi generacija koja se nada. Nemojmo svojim postupkom, nemorom i nebrigom mladima ukrasti nadu. Naprotiv, pravim svećeničkim životom i dosljednom revnom svećeničkom službom pokažemo mladima da se mogu pouzdati u nas i da ne gube nadu. S današnjim danom u Vinkovcima su registrirana 662 obrta. Gledajući trendove u posljednjih nekoliko godina, između 20 i 40 obrta svake se godine zatvori, no otprilike jednak broj njih se i otvori. Vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić predstavio je mjeru kojom će grad sufinancirati troškove otvaranja trgovačkih društava i obrta, te najavio i sufinanciranje fiskalizacije tradicijskih obrta. Ovom prigodom pojašnjena je i dinamika isplate ovih sredstava. Mi smo donijeli mjeru kojom osnivanje obrta u Vinkovcima pomažemo sa 2000 kuna, znači plaćanje administrativnih troškova. Isto tako smo donijeli odluku da osnivanje trgovačkih društava podupiremo sa 2500 kuna. Obrtnici i poduzetnici sve plaćaju sami do osnivanja same tvrtke, zatim im grad sufinanciraju, odnosno vraća ta sredstva. Oni se javljaju upravni odjel gospodarstva gdje im se ispune jedan zahtjev i im se ta sva sredstva vrate koje su imali za administrativne troškove. U ovo predblagdansko vrijeme temeljni ogranak HDZ-a Kolodvor u prostorijama Vinkovačkog mjesnog odbora Kolodvor razveselio je mališane iz obližnjeg vrtića Budućnost. Njih 40-ak sa svojim je odgajateljicama posjetilo prostorije tog mjesnog odbora, a za njih je tamo temeljni ogranak HDZ-a organizirao bojanje jaja. Sudjelovali su i najmlađi sugrađani koji žive na području ovog mjesnog odbora. Svi oni su ubrzo nakon dolaska u prostorije preuzeli glavnu ulogu i svojim domaćinima pokazali brzinu i spretnost u bojanju jaja. S obzirom da naš mjesni odbor ima ovako jedan predivan prostor, zašto taj prostor ne iskoristiti? Sjetili smo se naše djece iz vrtića Budućnost, zašto ih ne bi pozvali ovdje da obojaju jaja. Mi smo organizirali jaja, oni su organizirali ostatak, dakle boje i to. I zašto ne bi zapravo ovaj prostor koristili kako treba? Na poziv mjesnog odbora Kolodvor djeca iz dječjeg vrtića Budućnost pri Centru za predškolski odgoj uključila su se u akciju bojanja pisanica. Zahvaljujemo se mjesnom odboru Kolodvor što nas je ovako lijepo ugostio. Djeca uživaju u svim aktivnostima. Bojamo pisanice različitim tehnikama, tehnikama temperama, salvetnom tehnikom i različitim ostalim tehnikama. Nastavljamo sa sportom. U Đakovačkoj gradskoj dvorani odigrana je sinoć uzbudljiva četvrtfinalna utakmica rukometnog kupa Hrvatske u kojoj je momče Đakova ugostila Vinkovačku Spaču. Đakovčani su početkom nastavka imali velikih 11 pogodaka prednosti, no uporni Vinkovčani do kraja utakmice su uspjeli poništiti njihovo vodstvo i osigurati dodatne sedmerce u čijem su izvođenju rukometaši Đakova zadržali više koncentracije pa su se plasirali u polufinale kupa Hrvatske. Da, treći put u povijesti kluba. Sad ulazimo iz drugoligaškog natjecanja i mislim da je veliki uspjeh ove godine u rukometnog kluba Đakovu, pogotovo što vidite publike koliko dolazi na utakmice i to je svaka utakmica taka i divno je. Vrijeme danas napokon pretežno vedro s temperaturom od 10 Celzijevih stupnjeva. Sutra ponovno promjenjivo oblačno, povremeno s kišom. Najniža temperatura većinom od 0 do 5 Celzijevih stupnjeva, najviša dnevna između 10 i 15, ponegdje moguće i malo više.
Toliko u ovim vijestima, poštovani gledatelji. Do novih u 18 sati ostanite uz program Vinkovačke televizije. Doviđenja.